Dobar dan. Ljudi kažu da je vježbanje matematike teško, ali kao što vježbamo naše tijelo da bi bilo jako i snažno sa utezima, tako i naš um vježbamo pomoću matematike. Danas ćemo raditi jednu zanimljivu temu iz matematike koja se zove parnost i neparnost, funkcija. Šta je to parna i neparna funkcija? Svi smo čuli za parne i neparne brojeve. Ali šta je to parna i neparna funkcija? Šta je to? Za parnu funkciju vrijedi, dakle, da je f od minus x jednako f od x. I to vrijedi za svaki x iz domene te funkcije. Neparna funkcija, za neparnu funkciju vrijedi da je f od minus x jednako minus f od x za svaki x iz domene te funkcije. Sad imamo tri primjera, dakle, parne, dakle, tri primjera, i odredit ćemo iz ta tri grafa funkcije, odredit ćemo koja je parna, koja neparna. Da bi to lakše odredili, pozvat ćemo našeg vrsnog poznavatelja matematike, Tonija Miluna. Pozdrav svima. Dobrodošao. Zlajo, evo, ovo vam je vrlo jednostavno. F od x je x kvadrat je skicirano na ovom grafu. Ovo je parna funkcija. F od x je x na treću neparna. I ova nije ni parna ni neparna. Sve ste naučili, to je to. Ajme, svaka čast. Šala mala, ne ide to tako jednostavno. Točno, zeka peka. Znači, sad ćemo pobliže objasniti zašto je ovo parna funkcija, zašto je ovo neparna funkcija, a zašto ovo nije ni jedno ni drugo. Znači, sada pogledajmo da li je funkcija f od x je jednako x na kvadrat. Dakle, pogledajmo na tom primjeru da li je ta funkcija parna. Da li za nju vrijedi da je f od minus x jednako f od x. I to za svaki x iz domene te funkcije, x na kvadrat, a njezina domena, to znamo od prije, to je skup realnih brojeva. Da li je f od minus 3 isto što i f od 3? To jest, da li je minus 3 na kvadrat isto što i 3 na kvadrat? Uzmimo za naš slučaj da je x 2. Mi ćemo uzeti 2. I sad, koliko je f od minus 2? Toni, reci mi, koliko je? Minus 2, znači uvrstim ga u ovu funkciju, minus 2 na kvadrat je 4. Ajme, meni, šta je ovo minus 2? Kako to? Šta? Zaboravi. Šta sam zaboravio ono? Šta smo Zaboravio sam zagradu. Kad je broj negativan, kvadrira se, mora u zagradu. Znači, kada je broj negativan i kada ga kvadriramo, vrijedi takozvano pravilo dvostrukog z, dakle, zaboravili smo zagradu. F od 2. Koliko f od 2? 2 na kvadrat, i to je 4, i profesore Zlaje, mogu li ja sad zaključiti? Da, zaista, reci. F od minus 2 i f od 2 su jednake vrijednosti. Dakle, f minus 2 je jednako f od 2. Dakle, da li smo mi pokazali da je funkcija parna? Kad bismo sad ispitali za sve brojeve, da, funkcija bi zapravo bi... Ok, sad će Toni ostati do navečer da za sve brojeve realne provjeri da ove jednakosti vrijedi. Ok, Toni, ja odo, a ti do navečer to provjeri. Koliko toliko tih brojeva ima? Beskonačno. Pa ćeš ti do navečer to provjeriti. Pa neću. Šta ću onda? Kako ćemo onda? Općenito? Onda ništa. Onda moramo općenito. A za to općenito, molim, daj nam malo mjesta da to pokažemo. Dakle, da li općenito vrijedi za neki x iz domene funkcije f, koja je jednaka skupu realnih brojeva, da li općenito u slučaju vrijedi da je f od minus x, dakle, da li f od minus x, da li će to biti jednako f od x? Pa provjerimo u nekoliko koraka. Dakle, f od minus x, naša funkcija x na kvadrat. Dakle, minus x, moram uzeti minus x, pa sve u zagradi na kvadrat. Minus x pa na kvadrat, dakle, to možemo napisati kao minus 1 na kvadrat puta x na kvadrat. Jer ovdje imamo minus 1 puta x, svaki od njih ide na kvadrat, dakle, minus 1 na kvadrat puta x na kvadrat. Minus 1 na kvadrat je 1, x na kvadrat je x na kvadrat, 1 puta x na kvadrat je x na kvadrat. A x na kvadrat je upravo naša funkcija f od x. Dakle, možemo tu napisati formalno, dakle, f od minus x je jednako f od x. Dakle, dokazali smo tako da je za proizvoljan x iz domene funkcije x na kvadrat vrijedi f od minus x jednako f od x. Dakle, pokazali smo da je funkcija x na kvadrat parna funkcija. Zlajo, reci mi, je mogu ja nekako iz grafa funkcije zaključiti je li ona parna ili neparna? Možemo. Kako? Dakle, funkcija koja je parna, njezin graf je osno simetričan s obzirom na os y. To bi značilo ako bi ovaj graf nacrtali na komadu papira i preklopili papir po osi y, onda bi
Dakle, lijeva strana grafa se preklapanjem papira poklopila sa desnom stranom grafa. To je ovako slikovno, ali nije formalno matematički rečeno. Dobro, da li ova funkcija na temelju onog što sam rekao, da li ona sad parna? Da li možeš zaključiti? Pa je, evo, desna strana je simetrična, vidite imamo lijevu, simetrična s obzirom na ovu os y. Pa kako si ti to nacito, baš i... Ali baš može nije. Ali može se reći, recimo da je. A da li ova funkcija tu? Isto bi rekao da je, naravno to je nacrtano nekako, ali je dobro. Da, ako ovo točka recimo 1,0, a ovo je minus 1,0, simetrična s obzirom na os y, lijeva i desna. Svaka. Dakle, funkcija, dakle, na taj način možemo iz grafa funkcije vidjeti da je funkcija parna ili neparna. Što ćemo u nastavku vidjeti. Kako vidimo da je funkcija neparna? Kako? Kako? Sada pokažemo jedan primjer neparne funkcije. To bi bila funkcija f od x je x na treću. Pokažemo zašto je ta funkcija neparna. Zašto je ta funkcija neparna? Da li vrijedi za svaki x iz njezine domene, koja je također skup realnih brojeva? Da li vrijedi za svaki takav x da je f od minus x isto što je minus f od x? Dakle, da li je, na primjer, za brojku 3, uzmimo brojku 3, da li vrijedi da je f od minus 3 isto što je f od 3? Minus f od 3. Minus f od 3. Kako lako se zabuni, dakle. Moramo paziti na taj minus ispred f od x kod neparne funkcije. Dakle, pokazali smo parnost, dakle, ostane neparnost. Koliko je f od minus 3 za funkciju x na treću? Dakle, to je jednako x minus 3 na treću. Koliko je to? Evo me, tu sam. Ja sam tu za ove tehničke stvari. Minus 3 na treću je minus 3 puta minus 3 puta minus 3 i to je, minus 27. Minus 27, bravo, to je minus 27. Koliko je f od 3, dakle koliko je 3 na treću? 27. Dakle, pokazali smo da je f od minus 3 jednako minus 27, a to je suprotan broj od 27, što je upravo jednako f od 3. Dakle, na primjeru x je 3, pokazali smo da vrijedi ova jednakost. A sada ćemo pokazati da za proizvoljeni x iz domene funkcije x na treću, ova jednakost je ispunjena. Vidimo opći slučaj. Dakle, f od minus x za funkciju f od x jednako x na treću, koliko je to? Dakle, to je minus x pa u zagradu sve na treću. To je koliko? To je jednako minus 1 pa na treću puta x na treću. Koliko je minus 1 na treću? Koliko je minus 1 na treću? Koliko je minus 1 na treću? Minus 1. Bravo. Dakle, minus 1 puta x na treću, a to je, dakle, malo smo krivo fulali, sve smo ružno napisali. Minus 1 puta x na treću je minus x na treću. Koliko je x na treću? To je x na treću je f od x. X na treću je f od x. Ispred imamo minus, dakle to je minus f od x. Dakle, pokazali smo upravo šta smo pokazali. Ta je funkcija neparna jer f od minus x je baš ispalo minus f od x. A to smo upravo htjeli pokazati. Možemo tu točku staviti. Evo, stavili smo, već smo stavili. Zlajo, a može li se nekako grafički zaključiti je li funkcija neparna? Ma naravno da može. I kako, dakle? Svaka neparna funkcija je centralno simetrična s obzirom na ishodište. Šta bi to značilo? To znači, na primjer, ako je točka t na grafu funkcije f od x, onda je njezina centralno simetrična točka s obzirom na ishodište također na grafu t funkcije. Da li bi onda da li iz grafa ove naredne funkcije možemo zaključiti da je ona neparna? To je naša poznata, stara, koja funkcija? Najdraža sinusoida. Sinusoida? Graf funkcije sinus je također neparna funkcija jer za bilo koju točku, kad je preslikan centralno simetrično s obzirom na ishodište na drugu stranu, ta nova točka je opet na grafu. Ma super. Također imamo još jedan primjer neparne funkcije koja je centralno simetrična s obzirom na ishodište, to je dobro poznata, f od x je jednako 1 kroz x. Zlajo, jel to sad znači da su sve funkcije ili parne ili neparne? Ma kakvi, upravo suprotno, većina funkcija ne moraju biti ni parne niti neparne. Evo imamo tu nekoliko primjera, naprimjer funkcija e na x nije niti parna niti neparna, dakle za nju ne vrijedi ni uvjet parnosti ni neparnosti. Također njezina inverzna funkcija ln od x također nije niti parna niti neparna. Također ovdje imamo također jedan primjer jedne funkcije koja nije
niti parna, niti neparna, to možemo zaključiti bez obzira da li znamo njezin analitički prikaz, to možemo zaključiti iz grafa, iz grafičkog prikaza. Niti je simetrično s obzirom na os y, niti s obzirom na ishodište. Možda nam je nešto drugo simetrična, ali to nama sad trenutno nije bitno. Dakle, ova dva uvjeta nisu ispunjena, a drugo nas ne zanima, je li tako? Tako je. A sada idemo malo vježbati. Dakle, u narednom videu ćemo provjeriti za sljedeće tri funkcije njihovu parnost i neparnost. Hvala što ste gledali i ugodno vježbanje. Hvala.